Lijepo vas pozdravljam. Ovom prilikom zahvaljujem predsjedniku gospodinu Čoviću i potpredsjednici Borjani na odvojenom vremenu i današnjem danu ovdje u prostorima stranke i pozdrav svima vama iz naših lokalnih medija. Evo ja kao kandidat za gradonačelnika Livna, Darko Čondrić, zahvaljujem ukazanom povjerenju od strane vodstva HDZ-a. Ja živim u ovoj lokalnoj zajednici već dugo, osjećam jednu sinergiju, zajedničku energiju sa svojim Livnjacima i to je u konačnici iznjedrilo moju odluku da ovaj put idem aktivno kao kandidat za gradonačelnika. Živimo u teškim, kompleksnim vremenima i osjećam da smo mi svi pozvani da uložimo više energije, damo od sebe svi zajedno više, da stavimo sve svoje znanje i kompetencije u službu zajednice, u službu boljeg livanjskog sutra. Znači, trebamo se okrenuti budućnosti, svi zajedno djelovati, da Livno bude grad ostanka, razvoja i napretka. Hvala vam lijepo.